Poštovani gledatelji, hvaljen Isuse Marija. Dobrodošli ove nedjelje u emisiju Ispovjedaonica svijeta. Pitanje svih pitanja ovih dana bit će čega ćeš se odreći u korizmi. Je li se zapravo cijela priča o korizmi pretvara u jedan veliki teatar? Doznaćemo danas u emisiji Ispovjedaonica svijeta. Gost nam je župni vikar Župe Krista Kralja Čitluk, Fragorana Zinović. Hvaljeni su Marije, dobrodošli. Najveliki, hvala lijepo na poziv. Krenemo, Fragorane, od početka. Za tri dana čista je srijeda. Taj ćemo dan svi krenuti u crkvu na pepeljanje. Što ćemo tada učiniti? Pa čovjek, pitanje je da li voli pepeo. Mm-hmm. Pogotovo mi smo jedna država koja je ranjena pepelom, je rat bio nedavno, ako se sjetimo napada na Ameriku, isto pepeo. Neko je postavio pitanje, može li se danas dijete poistovjetiti s pepelom, odnosno moderni čovjek, možemo se mi poistovjetiti pepelom, šta znamo pepeo označava? Uh-huh. A zapravo pepeo označava, i tamo točno stoji u hrvatskom prijevodu, vjernici kažu primaju pepeo. To nije pepeo koji je netko tebi nažao tijelo učiniti, pa ideš u pepeo, nego to je pepeo koji oslobađa. Ti si ga sam želio, ti si sam htio doći u crkvu i uzeti taj pepeo, a to je ta slika gdje čovjek, odnosno Bog, preko čovjeka želi tebe podići na novi život. Uh-huh. Znači, Isus ne želi tebi kazati na početku korizme, ti se moraš kroz ovu korizmu razoriti. Nije Isus došao kao da napravi invaziju nad tvojim životom i mojim i pustoš, nego dolazi u obliku ljubavi koju ti prihvaćaš. Zato ima pjesma uvodna u Čistu srijedu koja kaže: Bog ljubi sva bića i ne mrzi ni jedno koje stvori. Uvjet je korizme istinski ljubav. A to smo mi malo prije spominjali prije emisije, da taj pepeo se dobiva zapravo od grančica sa cvjetnice kad je Isus ulazio u Jeruzalem. Ali nije ta oznaka ti maslinovih grančica koje se spale, od njih napravio pepeo, oznaka da je u smislu slava raspada se kao prah i pepeo, nego taj pepeo, ti grančica označava sliku potpunog predanja. Jer Isus kad je ušao u Jeruzalem na cvjetnicu, on je rekao: to je to, ja idem do kraja dati život za čovjeka. I zato mi koristimo na početku taj pepeo da nama posvijesti ulazimo u jedan period ili vrijeme gdje želimo i mi sebe dati do kraja Bogu. A može li se reći, recimo, je li ispravno mišljenje tog pepela kada svećenik nas posipa pepel, kaže sjeti se da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Je li nam tada govori: čovječe, stani. Stani, razmisli nad životom, jer u to ćeš se zapravo pretvoriti. Čemu težiš, gdje trčiš? To čovjek jest. Dva su obrasca. Jedan je sjeti se da si prah i da će se u prah vratiti, a drugi je obrati se i vjeruj evanđelju. Pa možeš čuti, no, jedan svećenik govori ovaj obrazac, a drugi svećenik govori drugi obrazac. Neka su bili na ideji da spoje te obrazce. Sjeti se da si prah, da se prah vrati, obrati se, vjeruj evanđelju. A bit je korizme nužno obraćenje. Ti moraš iz korizme izaći kao drugi čovjek. A šta je važno spomenuti uz to posipanje pepelom? To si jako lijepo kazala i baš mi se sviđa u smislu zastani. Jer ljudi zaborave da su ljudi. Zaborave da su smrtni. I zapravo najdublja stvar je što zaborave da su stvorenja. Čovjek je samo stvorenje, a Bog je stvoritelj. Zato ti Bog želi kroz korizmu kazati: uđi u nju kao stvorenje. To znači budi ono za što si stvoren. A stvoren si da bi te ja darivao svojom ljubavlju. I zato ne bi volio da ostane taj prizvuk emisiji kako je korizma neko vrijeme tmurnih lica. Zato Isus tamo kaže ljudima: kad postite, kaže, namažite glavu uljem i umijte lice da drugi ne primijete. A običaj je bio u Izraelu kad se večera, da se ljudi koji večeraju umiju i da se preliju licem, odnosno da preliju uljem svoje lice. I ko miriše na ulje, to je znak da je večero. Uh-huh. E zato Isus kaže njima: prevarite i pod navodnicima, nemojte jesti, ali se namažite uljem. Kad prođete ulicom, reće ljudi: aha, ovi ne poste. A Isus kaže: a vi ste postili. E to treba biti nekako korizma. Ne da si ti i ja namrgođeni, šta je bilo, pa postili smo, evo sad bježi mi s očiju. Bit je zapravo da si ti sretan, jer korizma je vrijeme radosti. Nije to vrijeme neke tmurnosti, beznađa, nego naprotiv,
to je vrijeme, ideš najbitnijim susretu, a to je uskrsnuće. Ne postoji korizma bez uskrsnuća. A Ratzinger je rekao, ako Isus nije uskrsnuo, sve je uzelo. Znači, mi se zapravo korizmom pripravljamo na najsretniji naš trenutak, a to je trenutak uskrsa. U što vjerujemo. Vizavi ovog mazanja uljem i zapravo da drugi ne znaju da ste postili, sad će biti pitanje svih pitanja, ako već nije krenulo, čega ćeš se odreći u korizmi, jer čini mi se da se sve vrti oko tog pitanja. Međutim, puno je kontradiktornosti u ovom korizmenom vremenu današnjeg naroda. Vrijedi li ovdje onda što ti čini desnica, nek ne zna ljevica? Jer svi na sva zvona javljaju čega se odriču. Itekako. U kojem smislu? Naprimjer, ljudi kažu, što kažeš ti, sjećemo u društvo i pričat ćemo čega smo se odrekli. A čega se zapravo ljudi odriču? Ljudi se odriču neke stvari koje su njima nebitne. Mm-hmm. Zato je bit da mi se odreknemo ne nebitnih stvari, nego zaprotiv da pustimo bitnim stvarima prostora i vremena. Čega se ljudi odriču? Ljudi se odriču Coca-Cole, ljudi se odriču Fante, ljudi se odriču čokoladica. Ali to je sve nebitno. I šta još bit? Onda se mi opet bavimo sobom. Mi se u korizmi zapravo ne bavimo Isusom Kristom, nego se bavimo sobom. Jer cijela korizma može proći u tom periodu da mi kažemo, ja i ti pričamo samo o nama. Ima na reklama kad kaže, pa dosta, nećemo još pričati o nama, pričamo malo o mom autu. E tako isto korizma se zna dogoditi, da mi jednostavno pričamo samo o nama. A nije bit da pričamo o nama, nego da mi sebe mijenjamo, a što se više mijenjamo, zapravo to je onda priča o Bogu u našem životu. Jer Bog je u našem životu taj koji nas mijenja. Zato trebamo dati kroz naše mijenjanje ili promjenu, metanoju, tu mogućnost da Bog bude govor u našem životu preko naše promjene. Odnosno, On je taj koji nas mijenja. I to je vrlo važno naglasiti, da ja budem bliži Bogu po molitvi, po pokori, a ne po odricanju koje je nebitno. Baš mi jedna učenica kazala, kaže, veličasni problem je što mi u korizmi gledamo sebe. Možda se ljudi ne bi toga ni trebali odricati, koliko bi trebali više pomagati drugima. Već je po meni uspjeh u korizmi kada ti pomogneš čovjeku kako god hoćeš, razgovorom, nego da se ti odrekao nekog proizvoda. A ti, mi sebe tu zavaravamo i to je opasno. Kad mi kažemo Bogu ljudima, mi možemo bez cigara 40 dana, mi možemo bez slatka 40 dana i onda završi ta korizma, mi se opet vratimo na stare poroke. Zapravo, to je na neki način, a jedno smo, ja mislim, to već u emisiji spominjali, to je opasna laž za naš život. Zamislite vi sad u braku, čovjek vam dokaže da može tjedan dana čisti kuću, da kaže od idući i do kraja života nemoj mi više to spominjati. To znači, to je baš ureda kad čovjek dokaže da može i onda odustane. Ali bit je zapravo da ti dokažeš sebi da možeš i da u tome ustraješ. Jer korizma nije samo 40 dana. Ali opet bi naglasio, nije to vrijeme odricanja. To je više vrijeme ljubavi. Zapravo, kad ti shvatiš šta ti u životu bitno. Zato tamo kaže, glas viče, u pustinji pripravite put Gospodinu. Glas viče u pustinji. Ti moraš biti u toj pustinji da bi znao što ti je prioritet života. I zato bi ja volio da, ako hoćeš, da se malo držimo te teme o tim Isusovim kušnjama pustinji. Volio bi samo to malo načeti. Naravno, međutim, Fragorane, sad će mnogi reći, pa čekajte, Isus je 40 dana postio. Zašto ne bi ja? Zašto se ja ne bi nečega odrekla? Pa i on, idem i ja kao i on. Pa to je povezano. Bit je da Isus poslije 40 dana pustinje počinje javno djelovati. E to je isto slika za našu korizmu. Mi poslije ili nakon 40 dana korizme moramo se odlučiti javno djelovati. A tko će javno djelovati? Čovjek onaj koji je odlučio zašto će živjeti. Ali mi možemo izaći iz korizme da ne znamo zašto živimo. Zato je bit korizme da ti sebi odgovoriš na najvažnije pitanje, zašto živiš i za koga se odlučio? Jesi li za Isusa ili si za svijet? Nema tu sredine, ili si Božji ili nisi Božji. I prva kušnja koju Sotona daje Isusu kaže,
pretvori ovaj kamen u kruh. E to je to. Da čovjek sebe oslobodi kruha. Odnosno, ma neka kruha, ali da se čovjek oslobodi i suvišnih stvari. Kad naš narod traži, što kaže poslovica, kruha mimo pogače. Evo to prvo nek naš narod, pa i mi svećenici sebi posvijestimo svi. Danas čovjek ipak može živjeti samo kruha. Zato Isus kaže, ne živi čovjek samo kruhu, nego svakoj riječi. E to je problem, što su ljudi zaboravili živjeti od riječi. Danas i obitelji funkcioniraju, kad kaže čovjek ženi, ja sam ti sve podmirio. Imaš ti problema, kaže. Zašto? Pa imaš sve, imaš pojest, imaš popit. A Isus kaže, ne živi čovjek samo kruhu, nego svakoj riječi. Onda kažu žene u braku ili muževi, kaže veličasni, meni fali riječ. Ne mogu ja se, kaže, nahraniti od njegovog kruha. Nego ne mogu, meni treba njegove riječi. Zato ljudi na neki način umiru siti. To je tragedija društva. Ljudi umiru siti. Oni nisu gladni, nego su siti. Ali su gladni zapravo u unutrini, u duši. Shvaćamo li mi, Gorane, smisao ovih 40 dana? Pa to je do čovjeka. Svaki čovjek ima svoj neki put i svaki čovjek ima svoj osjećaj i svoje srce. Ja ću doživjeti korizmu na svoj način, a vi ćete na svoj. Ja ne mogu kazati kako ste vi doživjeli, kako sam ja doživio. Ja mogu za sebe reći kako sam ja doživio. Ali crkva daje zapravo jedan obrazac ponašanja kako je najbolje. Zapravo to je osvjedočeni obrazac. Jer su već neki ljudi prošli taj put, pustinje. I druga kušnja, treća koja je Sotona dalje, da se na njih kratko vratim, je kad kaže baci se s hrama, to je senzacija. Da te svi gledaju kako ti letiš, da te anđel nose. A Isus nije za senzaciju. I Pavao kad se je vratio, on je otišao u pustinju, u Arabiju. Pa tek onda postao apostol, nakon 3 godine pustinje. A mi isto, to ste vi dobro kazali, u korizmi pravimo senzacije. Čega si se odrekla? I zapravo, to je neki način postala ugoda. Post radi dijete, dijeta radi izgleda. Tako to. A to ne bi trebala biti post, odnosno korizma. Korizma nije senzacija. Prilagodimo mi sebi korizmu osim toga, nego nedjelja nas se ne da posta, pa se nedjeljom može jesti ono čega smo se odrekli. Dakle, u biti nismo učinili onda ništa. Pa evo, ljudi jedva čekaju možda nedjelju i to je isto, kako oni znaju, ljudi znaju dobro pravila kad njima trebaju. Nedjelja ne da nase, to smo mi čuli, ali nedjelja ne traži ništa od tebe zapravo. Nijedan dan radni ne traži od tebe neku žrtvu, nego samo želi da budeš čovjek. I zato je vrlo važno naglasiti to, ta post. Onda bih citirao Antu Vučkovića koji kaže postoje 3 oblika gladi. Prvi je oblik najteži, kad čovjek nema šta jesti. Uđite u kuću gdje nema hrane, to je tragedija. Drugi oblik je kad čovjek radi bolesti, odnosno štrajk. Ljudi i štrajka se odriču da jedu. A treći je taj dobrovoljni post. Kad ti se u ime nečega, a to je Bog, odrekneš hrane. I zapravo to je blagoslov i to je doista ispunjenje. Kad si ti sebi uskratio hranu, ono što ti pripada, da bi dao prostora Bogu. Zato ljudi kažu koji postoje da su oni ovi iznad ljudi koji ne postoje. U duhovnom smislu. Zašto? Jer oni su slobodni. On najveće cijeni taj kruh, komad kruha kad pojede. Abstinencija, kad kažu abstinencija. To znači nemoj uzimati sve. I duh i tijelo vole mjeru, na mjeru nešto uzeti. Ako vi niste jeli 5 dana i sutra vam dane neko kruh, pa vi ćete biti sretni jer imate dovoljno i cijenite taj kruh. Ako smo ja i vi najveće izašli s obitelji u neki restoran i jeli najbolju hranu, najbolja vina, sutra dan opet, preko sutra opet, pa mi ne znamo ništa cijeniti. To da nemoguće živjeti tako. Nemoguće je živjeti u društvu koje je ta riječ hiper. Kad reklamo za dijete, ono je hiperaktivno veličasnije. Pa i mi smo postali hiper društvo. Previše emocija, previše hrane, previše pića. Previše sve za nas. A nama ne treba previše, nego nama treba dovoljno. I ništa više od toga. Zato tamo Andrić spominje o prokletoj avliji. Kad dvojica razgovaraju, kaže, zašto si ti nesretan?
Kaže, prijatelju, ja sam nesretan ne iz razloga što imam premalo u životu, ni premnogo. Nego kaže, ja sam zbir onoga što je previše. I to previše me kroz život učinilo nesretnim. I zato je korisma biti doista, ono što sam malo prije napomenuo, da mi živimo od Božje riječi, da mi živimo od jednostavnih susreta, da se mi počnemo baviti ne kolom, fantom i čokoladicama, nego da se mi počnemo baviti bitnim temama, a to su Bog, Božja riječ. Kako je Bog tebi progovorio o ovoj korizmi? I vrlo je važno naglasiti još tamo Jona. On je bio poslan kao prorok da obrati kraja Ninive, Ninivjane. Ma kaže, on je nemoguće. I došao Jona, kaže, nakon ono, Jon nije to baš bio gušt da ode u Ninivu, nije i volio. Kaže Jona, ljudi, ako se ne obratite, gotovi ste. On ko snogta rekao, ajmo dalje. Narod se stavio u pepeo. I cijeli narod se zavio u pepeo i kostrijed. Ali bitan podatak je i kralj. Kad je kralj čuo da je narod postio i on kaže sjede u pepeo. Nije post samo za pod navodnicima obične ljudi. Za sve vjernike. Pa i oni koji vladaju. Ne može narod postiti, a vladar ne postiti. Ne može narod biti gladan, a vladari pretili. Ne mogu svećenici biti pretili, a narod posti. Znači, i mi moramo čuti svećenici da narod posti. Imate vi žena i muškaraca koji više posti od svećenika. Evo ja osobno priznajem, mislim, meni je post teška. Više, kad čujem da neko više mene posti, zastidim se. Jer ako ja ne postim, nisam autentičan, ne mogu čuti taj Božji glas. Sad bih volio napraviti jednu anketu. Na primjer, da mi pitamo ljude koji nama upravljaju bez prozivanja. Poste li? Kad su zadnji put postili? Evo ja sad te postavljam pitanje. Zamijenili smo uloge. Što misliš kako bi prošlo ankete? Dovoljno je da znam što je post. Da. Davno. Davno. Je li to, Fragorane, u glavi? Je li taj sklop u glavi da ja ne mogu? Ne mogu bez hrane danas. Moram li posložiti stvari u glavi? Pa sve u glavi. Psiholozi će reći da se sve u glavi nalazi. Nešto mi sad pada na pamet. Walt Whitman kaže ljudima kad su u ratu amputirali ruke, noge, oni su i dalje osjećali svoju ruku. To je neobična pojava. E tako isto, oni su to nekako gledali, pa gdje je taj osjećaj da čovjek osjeća svoju ruku? Onda su rekli psiholozi, doktori, to je u glavi. On u glavi osjeća tu ruku. Tako sve polazi iz glave. Ali šta je bit nekako kad smo kod te glave? Da naša korizma nekako bude odluka. Ipak ne možemo mi biti na području morala jaki ako nismo na području tijela. Ako se ja ne mogu čokoladice odreknuti, kako se ja grijeha odreći? To znači, čokoladica mi je problem, a grijeh će mi biti još veći problem. Ako ja nisam napravio kao vojnik da reknem, ok, neću danas, imam princip života, ne želim konzumirati i ne mogu izdržati, onda kako ću ja vam u moralnom području izdržati? Varat ću, koristit ću veze, marat ću šta hoću. Jer zapravo ne mogu se samo kontrolirati. E to je nekako poruka pozitivna na ti čokoladica kad smo već kod njih. Ima tu i neke male zrnce, neke pozitivne poruke. A to je zapravo, ako si tu pomogao sebi i rekao si ne želiš to, je to isto neka vrsta ugode. Čokolada je ugoda, kola je ugoda za naš taj neki tjelesni organizam. Ali ako smo tu nekad i rekli ne, evo sad ćemo pozitivni biti toga gledati. Da ljudi ipak učinimo malo sretnijima, da ne bi previše stavili neki teret. I onda zapravo, ako su u tom smislu sebi pomogli, mogu i moralno smislu. Ja danas isto mogu odlučiti da neću psovati. Danas mogu odlučiti da ću činiti dobro djelo. Jer to mogu, ja sam čovjek. Evo u tom smislu mislim da bi vrlo važno bilo da ljudi sebi posvijeste da je to neki trening. Ako si ovam uspio, možeš i ovamo. Samo je pitanje želiš li. Zato je korizma vrijeme kad ti moraš odlučiti na konačnici za koga želiš živjeti. To je bit života. Za koga mi živimo? Za koga mi radimo? To ali.
Kaže, evo veličasni, sve dobro, ali zaposlit ću te, ali doću kod vas, ali, eto, ali, malo riječ, ali, ali je bitno. Baš smo nedavno bili u emisiji, moja jedna učenica kaže, moja, kaže, mala seka, kada je u prodavnicu, uvijek rekne, hoću, ali ako bude kusura, kusur njoj ide. Onda smo mi govorili, čija ta riječ kusur, nije hrvatska, hrvatski je napojnica ili ostatak. Ona ima te turske korijene kusur, ali mi smo na neki način, BiH je zemlja kusure. Može, ali ako ostane nešto. Što nam je, Fragorane, evo, možete li reći direktno meni, kroz ovih 40 dana činiti kako bi ispunila misiju korizme? Pa jedan program, jel? Nije program za dijete, nego program za duh. Ali to je dobro. Kao što vi hoće, što vježbaju mišiće, program te dijete, tako i mi možemo napraviti program duhovni. Crkva nudi, a to je put križa. Da ti ipak vidiš da Isus pao tri puta pod križem, da se ti sagneš na koljeno, da ti vidiš da je neko plakao, da je Marija plakala na put, da je on pripada obitelji kao što mi pripadamo obitelji, da ga je Pilat izrugao. Znači da se ti poistovjetiš. Zato je ta knjiga bestseller svih knjiga kršćanskih nakon Biblije, Nasljeduj Krista. Nasljedovati Krista. E to je bit korizme. Da njemu postane što slični, zapravo imitacija Krista. Kad se dvije prijateljice druže, kažu, šta je? A kaže, ova je potpuno imitira. Ja sam svjestan danas u društvu gdje ljudi imitiraju jedni drugi. Naprimjer, ako si ti neki moćnik i oko sebe imaš 10 ljudi, kopija. A i u crkvi. Ako neki svećenik iznad, 5 ima kopija. Isto pričaju. Kaže, ne možeš vjerovati, bro. Šta je to više poslalo? Samo imitacija oko njega. E, ta imitacija je u našem društvu negativna. Ma gdje hoćeš, i u tvornicama, i on koristi iste slike, on koristi isti oblik ponašanja. Ovaj je kupio sliku i ovaj će kupiti sliku, ovaj je kupio ovo i ovaj će kupiti ovo. Ma to je imitacija nad imitacijama. E, to crkva želi pod navodnicima kazati, to je bit korizme, imitira Isusa. Kao što se pod navodnicima furaš na nekoga, je tako treba što napraviti u korizmi. Biti sličan Isusu. Da kažu drugi čovječe, on je, to za Svetog Franju rekli. Kaže, alter Christus, on je drugi Krist. E to je bit. Znači, čini ono što će biti, kad te drugi vide kadat, pa ona se totalno promijenila. Ona nije više ista žena. A to je taj, kako ćeš biti slična Isusu Kristu, ja i ti. Kako? To je jednostavno, vrlo jednostavno. Ako činimo dijela milosrđa, to sta blaženstva, blago vama, ako pomognemo ljudima, ako sebi, ma xy imaš primjera, kad ljudi kažu, miločasni, evo mi primamo plaću, ali mi smo jedan dio plaće odvojili za siromašne mjesečno. A druga bite kaže, molim, pa zar niste kupili stan u Zagrebu? To je to, što imaš prioritet u životu? I koja je meni tu obitelj sličnija Isusu? Pa ova što se odriče. Ako ti imaš tri košije i rekneš svom mužu, prosti, ja sam kupio dvije, a ja sam drugu dala susjedi koja nema. A to su neki vidljivi znakovi gdje ti postaneš slična onome što Isus kaže, suobličite se sa mnom, ne svijetu. Zato to je bit korizme. A ne traži Bog od nas spektakularna djela. To je majka Tereza 100 puta kazala, ne traži Bog od tebe spektakl. Ma nije njemu svijet neki show biznis, celebrity, gdje Bog tebe kao nekoga lutka, kao Pinokija želi da vidi kako ti igraš. Bog od tebe, što smo rekli na početku, korizme traži, samo da te ljubi. A ti ćeš ljubiti Boga ako postaneš njemu slično. Evo, sad bih volio spomenuti u ovoj emisiji, evo, u međuvremenu, neki part, jedan zadnji, umro je doktor, svećenik, profesor Tomislav Ivančić. Ja sam imao priliku, jer sam bio na kompjuteru, izbacim mi sliku gdje on mrtav leži u svećeničkom odijelu na krevetu. Ja sam se ono baš šokirao. Jednostavno nisam mogao vjerovati da netko mrtav leži, a toliko je života u sebi imao. Onda sam zapravo jednu stvar shvatio da mi je taj čovjek dok sam ga gledao djelovao u svijet, iskreno. Baš vidim nekako ispunjen život. I onda to govorim jednoj svojoj prijateljici, ona kaže, sve će na kraju proći.
pa je ta slava i sve. Ali na kraju doista ostane svetost života. To što si učinio ipak, ono što si pomogao drugima. I zato bi možda bilo lijepo korizmi da se prisjetim onoga što je Benanos zapisao u svom dijelu, a to sam rekao jedno na propovjedi, kako mi ljudi funkcioniramo na principu razmjene. Ja tebi ovo, ti meni to. A kaže, u Boga to nema. Bog ne poznaje princip razmjene. Bog uvijek daje. On ne kaže, evo ti ovo, ali ćeš me uzvratiti. A mi ljudi smo na principu razmjene. Zato je možda biti korizme da volimo Boga zbog njegove ljubavi. Baš sam pitao studente i učenike, kako bi želi doći u raj? Pa kažu, mi bi želi dobro ovdje činiti dobra djela, a kad gori dođem da nam Bog kaže, primili ste nagradu. Mm-hmm. To mi isto ono kao plać, evo ja došao gori, gdje me primi, molim te, nagrad me, diplomirao sam na zemlji. Ja je volio kad dođem u nebo, ne, Bog rekne, nisi baš bio savršen. I onda Bog kaže, ali zbog moje ljubavi, ja te primam u svoju ljubav. Nekako, Bog je uvijek taj koji je puno više iznad nas. Naša su zasluga nikakve. Pa ako sam dobar čovjek, ako vjerujem, to je Božja zasluga. Nije moja zasluga. Zato kažu, vjera je dar. Ima ljudi koji ne vjeruju i treba moliti za njih da postanu vjernici. Ima ljudima kojima je lakše moliti i postiti od drugih. Ali oni to moraju koristiti da pomognu drugima, a ne da budu na izgradnju samo sebe. Mm-hmm. Kad kažu, ja postim. Mm-hmm. Pa što ima veze? Tebi je dano. Zato Isus rekao Pilatu. Kaže, Pilat, ja te mogu osuditi, a mogu te pustiti. Da te nije odgovor dato, ne bi mu oblast na to. Znači, vjera je jedan dio oblasti. Kad kažu, Hrvatska ima oblast, obale tliko, mora tliko. E tako isto, duhovno u našem životu je neka oblast koja je nama darovana na koncesiju. Vjera je u tom životu, možda imamo koncesija. Imamo, ali možemo izgubiti ako ne održavamo. E kao što, sad mi to pada na pamet, mislim da je dobro sporediti, kao što sada država radi, ako imaš grunt zemlje negdje, mm-hmm. imaš. Nemam. I sad, dobro, šalimo se. I sad ako imaš grunt zemlje i kaže oni, ako ne iskoristiš to, mm-hmm. ne pretvoriš nešto pozitivno, neku priču, proizvodnju, plaćaš porez. Aha. E to bi isto možda trebalo po navodnicima u crkvi uraditi. Ne možeš ti koristiti svoju vjeru, a da ne koristiš na izgradnju drugih ljudi. Mm-hmm. Evo ja se krstim na početku i to je to. Pustite me ljudi. E to isto znači zloupotreba dara vjere. Pomodarstvo. Pomodarstvo. Mm-hmm. Ti naprotiv trebaš taj talent vjere iskoristi. Trebaš ga uzorati, trebaš pripremiti zemlju, trebaš da drugima da od nje žive, hraniti druge. Sa zemlju ste čovjek koji ima grunt zemlje i nije posadio smije, nije posadio ništa. Ali ako je posadio smije slikovito, on je mogao zaposliti druge ljude, mogao je to smije prodati. Tako ima barem 5-6 obitelji koji rade na njegovom području. E to isto mi s vjerom trebamo raditi. Ona ne smije biti samo kapital koji nije iskorišten. Vjera se treba iskoristiti da bi drugi od nje živjeli, da bi drugi se od nje hranili. To je bit možda korizme, da prepoznamo to područje u sebi koje nije iskorišteno, a ima ga. Fragorane, čistom srijedom korizma započinje, to većina pretpostavljam zna. 40 dana ona traje i to pretpostavljam da znaju. Kada ona završava? Pa korizma završava uoči velikog četvrtka, uh-huh. a to je dan kad je svećeništvo ustanovljeno. I zapravo, kao što postoji ušće, ili odnosno gdje rijeka ulijeva se u more, tako isto korizma se ulijeva u more. Mm-hmm. Korizma je mali potok, ona je toliko nevažna naspram mora ili oceana. A taj ocean ili more jest veliki tjedan, mm-hmm. odnosno četvrtak, petak, subota, nedjelja. Mm-hmm. I zato apeliram na vjernike da budu kroz ta tri dana. Kažu, bio sam na veliki petak, a zanimljivo je, ljudi većinom u ta tri dana dođu na veliki petak, mm-hmm. jer je ljubljenje križa. A veliki četvrtak je ustanova svete mise, a velika subota je vazan bdijenje. Ali zanimljivo, to su uvijek sebe pitao, zašto ljudi baš dođu na veliki petak? Jer ljubi je križ. To im je nekako, onda vidiš da u pozadini, možda u našem čovjeku ipak, čovjek naš voli križ. Ne bi ja rekao da on bježi od križa. On baš voli križ. Samo je pitanje i bit i korizme, da čovjek nakon korizme se odluči da ne pravi nove križeve, nego da nosi svoj križ, ali da njegov život ne bude produkt da drugi ljudi imaju križeve. Mm-hmm.
I zapravo to je bit našeg društva, da mi u ovom društvu funkcioniramo s manje križeva. Jer imamo mi Božje križeve, odnosno križ koji je Bog dao u našem ljudskom životu. Kako mi jedan svećenik jutros lijepo kazao, kaže, znaš šta je život kad ganjaš leptira i ako ćeš ga ufatit, ne možeš ga nikad ufatit. A ako staneš mirno, on sam sleti na tvoj život. Tako isto neki ljudi žele u 40 dana uhvatiti sve što nisu nikad uhvatili. I postiti, i moliti, i odricati se, pomagati, kao da ganjaju leptira. I naravno, nikad ga neće uhvatiti, nikad se neće zapravo naužiti toga. I samo će izgoriti. I onda kažu, batali sve što kažu, ne želim više to raditi. Ne želim biti dobar. A zato trebaš sebi dati prostora da budeš dobar. To je ti 40 dana, ali još više nakon korizme, nakon uskrsa, da se odlučiš zauvijek biti dobar. A ne samo u tom periodu 40 dana. Fra Gorane, sada se nameće još jedno ono pitanje, kratko ćemo za kraj. Svi se nekako zbiju ispred ispovjedaonica u vremenu trodnevlja. Dakle, ta tri velika dana. Zašto svi čekaju zadnji dan? Pa to... Zašto su te uskrsne i božićne ispovjedi tih zadnjih dana uvijek najviše posjećene? Pa zato što ljudi se, to smo rekli, bolje da ne bi ušli možda nekada za uskrs u grijehu. Uh-huh. Pa kaže sebi, ono, daću sebi vremena, to smo će nam govorili kad je bilo pitanje adventa. Uh-huh. Daću sebi vremena, ne želim ono, ispovjediti se dva tjedna ranije, zgriješću uh-huh. opet. Uh-huh. Ima vremena, kažu, pričekat ću zadnji dan. Ali to je isto dvosjekli mač. Ako se ti na početku korizme ispovjediš, onda ti sebe uvjetuješ na neki način da želiš biti dobar 40 dana. Uh-huh. E to je bit. I onaj novi potop. Nakon nekog vremena kaže Noa, pusti tu maslinu, on pusti goluba i on donese, kaže, maslinu grančicu, da je kopno se pojavilo. Mm. E to je neka simbolika te korizme, da ti na vrijeme uočiš da se kopno pojavilo u tvom životu, da možeš stati. Ne da si nekako u cijeloj korizmi da plivaš, ne znaš gdje si, i onda kažeš na kraj samo, a evo ufatio sam nešto malo, bio sam, ispovjedio se, bio sam na Velikom petku i to je to. A bit je korizme zapravo da ti na početku dohvatiš to kopno, da te Bog prima u svoju ljubav i da ti sve to što činiš u korizmi zapravo činiš zbog Božje ljubavi, a ne zbog nekog straha ili zbog neke, ajmo reći tako, loši slika o Bogu. Bog je milosrdni otac. Evo, nek se ljudi pokušaju odreći i interneta i svega toga. Vizavi interneta, Čitluk Župa, Čitluk Krista Kralja ima već dugi niz godina onu akciju 10 dana bez ekrana. Hoće li biti i ove godine? Kako je bilo do sad? Znam da ste tek sjeli u tu župu. Nova vam je ova akcija, ali evo. Pa mogu li ljudi bez interneta, bez ekrana? Aha. Kaže netko, internet se nikad neće isključiti. Jedno se možemo mi s interneta isključiti. Ali definitivno ima neki ljudi koji vas uvjetuju. Kažu, kako ćeš ti bez WhatsAppa i Vibera, kako ćemo se mi čuti, kaže. Uh-huh. Pa dobro, evo, ja ću odvojiti vrijeme za vas, a tko će odvojiti vrijeme za Boga? To je bit da ti ništa ne izgubiš ako odeš s interneta. Mreža. Internet mreža. Ja je meni svećenik rekao da je svaki pauk otrovan. Mislim da je to čak točan podatak. Aha, ne. Samo ne znam u kojoj mjeri je otrovan, ali je otrovan. I zato ta mreža, internet mreža, nisam ja staromoda sada ovdje pričam nešto protiv interneta, nego postoji ta njena doza otrova koja tebi na neki način polako se ubrizguje. Uh-huh. I ti više ne možeš funkcionirati bez te mreže. I ja baš mislim da čovjek ne može u korizmi, ako se toga svijeta ne odrekne, biti Božji. Jer nemoguće. Jer mali ti svijet dolazi preko ekrana, bombardirate raznim podacima i ti si nekako rastresen. A Bog od tebe traži da sve ostaviš i da sam uzmeš njega kroz ljude. Da ljude viđaš, ali Boga pogotovo. Zato je Papa Franjo rekao da od 1990. ne gleda televiziju. Uh-huh. Meni je to plus. Neki svećenici rekli to je minus. A zapravo on ništa nije izgubio. Denzel Washington je rekao, onaj glumac poznati, kaže, ako gledaš televiziju, onda si deformiran. Ali si informiran. Uh-huh. Ali ta informacija te deformira. Kaže, on bolje je biti neinformiran, ali formiran. Mm-hmm. Malo igra riječima. Yeah. Ali evo, to bi bila poruka. Da danemo vremena i prostora zapravo ljubavi u životu, ništa više, Bogu.
Sad će nas sa ovih malih ekrana zapljusnuti sva ta poznata celebrity lica sa svim tim silnim odricanjima u korizmi, ali nekako evo, želimo kazati ovom emisijom našim gledateljima da vrijeme korizme nije vrijeme za početak nekakve dijete, nego priprave za najveći kršćanski blagdan. Za Uskrs. Mm-hmm. To je neka najljepša slika da Isus nama dolazi preko svoje žrtve. I smo spominjali, mislim da nismo, ta ptica Feniks. Ona raste, onda postane malo sama sebi čudna i odjednom postane pepeo, izgori, da bi ponovo se uskrisila iz pepela. Evo, to je bit da mi u korizmi poravnamo, spalimo sve ono što nas smeta da budemo Božji, da bi izašli iz korizme novi ljudi. I zato je bit korizme da čovjek deponiju napravi, krematorij, ti neki loši stvari, odlučiti da želim to spaliti u svom životu. Jer čovjeka spali, to postane pepeo i prah, toga više nema. Ali ovaj pepeo i prah koji Krist i crkva nama daju, oni nama kažu da nakon toga praha ima ipak život. A koga može dati? Čovjek. Čovjek, Bog. Zato i kaže se tamo, sjeti se da si prah, da se prah vrati. To je ona priča koju je Tolstoj iskoristio. Kaže čovjek, dani mi zemlje. Kaže on, može, ali koliko pretrčiš, to je tvoje. I čovjek cijeli dan trčao. Na kraju kaže, priča, najveće je došao i pao mrtav od trčanja. I kaže Tolstoj, eto koliko čovjeku treba na kraju zemlje. Koliko je visok. E to je bit korizme. Ti shvatiš zapravo, a vi ste to na početku emisije rekli, stani. Zarez, točka. Nemoj dalje ići od toga što imaš u životu. Budi sretan s tim što imaš i to ti je dovoljno. Jer život brzo prođe, a zapravo ti si promašio ono što je najbitnije bilo u životu. Da se diviš toj Božoj ljubavi i kroz ljude i kroz prirodu. Što kaže moj učenik, kaže veličasnije, mi se danas divimo kompjuterima i strojevima, a ne divimo se čovjeku. Pa čovjek je ljepše stvorenje nego jedan kompjuter i jedan robot. U Japanu osvane neki robot, senzacija, kažu, vidi robota fina. A vam imate čovjeka koji se razvije, pa to je čudo prirode i taj mozak i te stanice. Čudo je, ne znam šta bi dugo rekao da čovjek. Oni kažu, a čovjek, navikli smo na njega. A nismo navikli, nismo ga upoznali, ni sami sebe. Zato ljudi se trebaju upoznati u korizmi tko su oni zapravo. Bez ikakvih koncerata, bez ikakvih pića, zapravo reci istinu više na kraju, ko si ti? Tko si ti? To je, ljudi moraju sebi govoriti tko su. Da više nisu iza maske. Jer nekako samo ljudi odgađaju istinu o sebi. Ti moraš priznati više pred Bogom tko si zapravo. Sa željom da ćemo dobiti odgovore svatko od nas na kraju korizme na ovo pitanje, fra Gorane, hvala vam puno što ste došli i što ste nam približili ovo vrijeme koje nam dolazi uskoro. Bogu hvala. Dragi gledatelji, hvala i vama. Do sljedeće nedjelje, mir vam i dobro.